Pozdrav poštovani gledatelji. Vjerujem da rado čitate Zagreb News, a nadam se da ćete isto tako rado i gledati istoimenu emisiju na Z1 televiziji. Kroz nju ćemo vas ne samo informirati, već će to biti i prilika da vidite kako nastaju te besplatne novine, te upoznate brojčano malu, ali vrlo spretnu i uhodanu redakciju tog dvotjednika. Pratili smo ih proteklih 14 dana na njihovim zadacima, a u idućih pola sata otkrivamo što su zabilježile naše kamere. Bili smo u gradskom kazalištu Žar ptica, u kojem će se 5. ožujka premijerno izvesti predstava Mačak u čizmama u obradi i režiji Ivice Boban, s kojom je popričala Kristina Gačarić. Pa ja mislim da bi napokon trebalo dati gospodinu Ljubičiću da redizajnira hrvatsku zastavu. Ostanite s nama i doznajte što nam je još otkrio Mirko Ilić za njegova nedavna boravka u Zagrebu. Bliži se Međunarodni dan žena, upravo idealna prilika da upoznate i žensku stranu Zagreba, gdje i kako otkriva između ostaloga Zagreb News. Sasvim logično prve ćemo minute emisije posvetiti razgovoru s urednikom Aleksandrom Stajčićem, koji će nam objasniti kako je došlo do ovog zajedničkog projekta Z1 televizije i Zagreb Njuza, odnosno kako to da ćemo ovaj dobro poznati dvotjednik moći ne samo čitati, već i gledati. Pa, cilj nam je bio novinu koja već izlazi duže od 5 godina, na neki način još više približiti našim čitateljima, znači napraviti televizijske priloge tako kako bi naši čitatelji mogli vidjeti kako i ti prilozi nastaju i kako ih biramo i na neki način smo na taj način htjeli još više, znači, naše čitatelje uključiti u samu izradu novine, jer oni su nam bitan faktor prilikom svakog izbora tema i bilo čega, jer od njih dobivamo jako puno pozitivnih informacija ili negativnih kad neki put nešto promašimo, što uglavnom nije tako često, ali znači htjeli smo s tim televizijskim prilogom još jače, još pojačati taj naš brend koji je već, mi volimo reći da smo mi prve prave besplatne novine u Zagrebu, što zaista i jesmo sa 270.000 primjeraka i respektabilnim čitateljstvom i dugi niz godina izlaženja. Financiramo se, to je bitno za istaknuti, mi se dakle financiramo isključivo oglasima. I naravno da i ovim projektom želimo još i tu stvoriti još bolji, još bolje uvjete, znači, za oglašavanje kod nas i da bi naši oglasi i naši oglašivači dobili još kvalitetniju, znači, ponudu, još kvalitetniji prostor. Znači, ponudit ćemo im, znači, oglašavanje na televiziji kako bi, znači, imali što bolji prijem kod svoje publike. Predstavite nam malo Zagreb News. Pa Zagreb News je novina koja za cilj ima biti informativna, afirmativna i ne opterećivati ljude, znači, sa nekakvim preteškim pričama i doduše mi ne negiramo da se nešto ružno događa, mi o tome uvijek pišemo, ali pišemo na način da uvijek pišemo vrlo, vrlo provjerene informacije. Znači, kod nas nećete pročitati nikad nagađanja, nekakve špekulacije, nekakva prozivanja bez osnova itd. Znači, mi objavljujemo informaciju koja je provjerena, koja je točna i oko koje nema, da tako kažem, dileme. A više o samim rubrikama kao i o novinarima koji se kriju iza njih gledatelji će između ostaloga moći doznati upravo u emisiji Zagreb News na Z1 televiziji, jel' tako? Tako je. Hvala vam lijepo na razgovor. Hvala vama. 7.3. to je nedjelja. U 11 sati tu s ovog mjesta ispred turističkog informativnog centra na Trgu bana Josipa Jelačića krećemo u razgled grada, tematski razgled grada, ženska strana Zagreba. Besplatni tematski razgled grada pod nazivom Ženska strana Zagreba organizira inicijativa Zagreb Insight u suradnji s turističkom zajednicom grada Zagreba. Tijekom ugodne 1,5-satne šetnje bit će ispričane priče o poznatim i manje poznatim ženama koje su obilježile njegovu prošlost i sadašnjost. U želji da obogate turističku ponudu Zagreba, takav su obilazak osmislile Dora Fila i Iva Čaleta,
profesorice stranih jezika koje rade kao turistički vodiči. Razgled je inspiriran knjigom Ženski vodič kroz Zagreb Barbare Blasin i Igora Mirkovića. Tako je. Treba reći da smo nas dvije to uvele za individualne turiste, strance, i prošle godine smo prijavili projekt na natječaj Hrvatske turističke zajednice i Turističke zajednice grada Zagreba. Projekt, ideja je pozitivno ocijenjena, tako da smo dobili financijska sredstva da razvijemo našu ideju. S tim financijama smo napravili web stranicu, promotivne letke i uveli smo redovne razglede. S obzirom da smo radili nekakvo istraživanje terena, to je isto bio dio projekta, radili smo razglede za naše prijatelje. I onda smo vidjeli da je ženska strana Zagreba jako zanimljiva Zagrepčanima, ljudima koji tu žive, koji rade, pa smo vidjeli da bi u sklopu obilježavanja Međunarodnog dana žena bilo zgodno uvesti, pokloniti građanima razgled grada i pokazati im žensku stranu Zagreba. Ovaj razgled prati klasičnu rutu, Gradec i Kaptol, a turisti mogu vidjeti najzanimljivije građevine i čuti povijest Zagreba. Samo je dakle naglasak na ženama koje su upravo u njemu ostavile traga. A od žena koje spominjemo, počinjemo sa jednom ženom iz legende, sa lijepom Mandom. Na katedrali se spomenemo Janice Kostelić, također spomenemo srednji vijek Zagreba, pa progon vještica. Na Dolcu se spomenemo Kumica, prve dimnjačarke koja je živjela na Opatovini. Naravno, u Tkalčićevoj ulici sama skulptura nam donosi svoju priču, Marija Jurić Zagorka. Prema Gradecu se ulazimo, spomenemo se prvi studentica, prve radiospikerice, premijerke, Milke Trnine, Mije Čorak Slavenske. I završavamo na Cvjetnom trgu, gdje se spomenemo prve mise Zagreba, pošto je cvjetni onak špica i to je nešto tipično za Zagreb, nešto jako zanimljivo turistima, taj subotnja špica gdje se ljudi malo srede, dođu prošeću, pa onda tu izgodna priča o misi Zagreba. Nedeljni obilazak počinje na Trgu bana Jelačića upravo na ovome mjestu. Osim tog prigodnog besplatnog razgleda, žensku stranu Zagreba moguće je bolje upoznati svakog petka u redovitim obilascima koji s istoga mjesta kreću u 17 sati. Hrvatska tvrtka Geofoto Grupa, koja je među tri najrazvijenije i najuspješnije u Europi kada je u pitanju geodezija i geoinformatika, nedavno je potpisala ugovor s Europskom bankom za obnovu i razvoj. Tim je ugovorom EBRD dobila manjinski udio u Geofoto Grupi, a kako je objasnio predsjednik uprave Geofoto Grupe Zvonko Biljecki, riječ je o 4 milijuna eura ulaganja banke s kojom je ugovor potpisan na 7 godina. Na što ćete potrošiti, riječ je o 4 milijuna eura, jel? Da, to je poslovna tajna. Nećete reći? Svakom slučaju ću reći da struktura investicije ide ka našem izvoznom programu, znači pojačanju naših mogućnosti u području geoinformatike, te u području novih senzorskih sustava koji upravo izlaze na tržište. Zatim, važno je reći da na investiciju od 4 milijuna eura od Europske banke Geofoto dodaje još svojih 6 milijuna eura, tako da ova investicija teška 10 milijuna eura. Akvizicija i te tvrtke, niste htjeli otkriti o kojoj tvrtki riječ, zanima me, možete da nam barem reći u kojem smjeru je, znači gdje bi se nalazila ta zemlja iz koje ćete... Ta zemlja je Hrvatska i trenutno pregovaramo o akviziciji dvije tvrtke, jedna je informatička, srednje veličine, oko 30 zaposlenih, druga je projektantsko-inženjerska i u jednom dijelu orijentirana isto na geoinformatiku i ima oko 45 zaposlenih. Biljecki je obećao da će svaki euro koji EBRD ulaže u ovo partnerstvo u roku od 7 godina povećati i do 7 puta, a na pitanje kako to misli provesti, rekao je da je sve pitanje dobre strategije i organizacije. I još da vas pitam za kraj, recite mi, planirate li možda širenje baš što se tiče otvaranja nekih novih vaših poslovnica u ovoj ili narednih par godina? Kao što recimo ono vaše u Skandinaviji ostatku svijeta da se sve ne napravimo. Evo, prošli tjedan smo otvorili poslovnicu Terramap u Njujorku. Idemo i na američko-kanadsko tržište. Znači i dalje taj plan. Je, absolutno. Hvala, recite.